Nesanica kao takva je jedna od onih najgorih tegoba modernog čovjeka što veliki broj vas apsolutno ne shvaća. Jedan od razloga zašto ćemo biti zdravi ili biti bolesti, biti će kvalitetan uravnoteženi san. Sa lošim snom puno veći problema imamo, generalno uništavamo naše zdravlje. S druge strane, kada naučimo pravilno spavati, imat ćemo puno bolju šansu da budemo zdravi na duge staze. Zato današnjoj emisiji ću vas naučiti kako zaspati čim dotaknete krevet. Ukoliko saslušate ove moje savjete, imat ćete nevjerojatnu šansu prirodno i duboko spavati i na taj način značajno poboljšati vaše zdravlje. Skoro 50% odrasle populacije ima problema sa nesanicom. Kada u jednom mjesecu koji dan ne spavate kako treba, nije nikakav problem. Puno veći problemi nastaju kada ne spavate tjednima ili mjesecima. U prosjeku bi odrasli trebali optimalno spavati između 7 i 9 sati svake noći. Ali te se potrebe razlikuju pojedinačno. Primjerice, neki ljudi osjećaju se dobro sa 8 sati uzastopnog sna, dok drugi se dobro snalaze za 6 do 7 sati noćnog sna i danju recimo drijemajući. Generalno, kada razmišljamo naravno o snu, svako individualno, ovisno o načinu života, zdravlju treba manje ili više sna. Međutim, razmišljajte od 6 do 8 sati, nekako je optimalno dubokog noćnog sna, da budemo funkcionalni tijekom jednog dana. I u današnjoj emisiji ću vam podijeliti na 3 bitne kategorije. Prvi dio će biti savjeti koje ćete prakticirati da se duboko uspavate na najbolji mogući način. U drugom dijelu emisiji ću vam reći koji najbolji prirodni dodatak će vas uspavati i na kraju ću vam dati jednu specijalnu recepturu za jedan izvanredan napitak koji ćete konzumirati ukoliko želite duboko i brzo usnuti. Ono što možemo reći, vruće ili hladne sobe mogu ozbiljno utjecati na vaš san. Toplina vašega tijela doseže vrhunac navečer, a zatim padne na najnižu razinu kada spavate. Pa se smatra da je hladnih 16 do 18 idealna temperatura u spavaćoj sobi. I razmišljajte da sve temperature kada su 20, 21, 22 ili više, ili ne daj Bože puno niže temperature u prostoriji, ometat će kvalitetu vašega sna. Vodite računa, temperatura u vašoj prostoriji, ako je 16, 17, 18, možda čak i 19 stupnjeva, je izvanredna za poticanje vašeg sna, pa je jedan od tih informacija koje morate znati. Također vrijedi kupiti niz prikladnih posteljina, ovisno o sezoni. Dodatni sloj plahte ili pokrivača učinit će vam ugodnije spavanje. A jeste li se ikada zapitali zašto je tama najbolja za spavanje? Kada ugledamo svjetlost, naša tijela pretpostavljaju da je vrijeme za buđenje, a kada padne mrak, kreće jedna specijalna aktivacija našega tijela i proizvodnju jednog jako bitnog hormona koji se naziva melatonin. I on je od onih hormona za koji vidite kako dobro znate da je hormon koji potiče vaše spavanje. Vi što imate nižu razinu melatonina u vašemu tijelu, vi ćete puno gore spavati. S druge strane, kada je razina melatonina visoka, vi imate duboko uravnoteženi san. I zato vodite računa, kada idete spavati, u potpunosti ugasite svjetlo u prostoriji, nemojte imati ni ona mala noćna svjetla. Sve to ometa da vaše tijelo proizvodi manje melatonina, a to nikako ne želite. Što je veća tama u prostoriji, bolje ćete se uspavati. Ono što možemo reći, vaš je krevet i madrac jedan od najvažnijih elemenata dobroga sna. Gotovo je nemoguće duboko, učinkovito spavati na starom, neudobnom krevetu ili jako lošem madracu. Madraci kojima nedostaje udobnosti djeluju loše na kvalitetu sna. Normalno je da očekujete poslije spavanja na lošemu madracu da se budete umorni i neispavani. Zato bi bilo poželjno investirati novac u kvalitetan sami madrac. Isto tako vodite računa. Spavaće sobe vama mora biti oaza mira i opuštanja. Vi često vaše spavaće sobe pravite kao da su vaše dnevne sobe. I vi čim uđete u spavaću sobu imate veliki televizor, kompjuter, mobitel, tablet i sve ono što vas budi
vi to radite prije spavanja. Vodite računa da ona plava svjetla koje emitiraju uređaji koji vi redovito koristite ometaju proizvodnju melatonina i narušavaju kvalitetu vašega sna. Apsolutno vodite računa da 1 sat vremena prije spavanja ne gledate u mobitele, televizore ili kompjutere. I veliki broj osoba ima problema zaspati jer ih konstantno ometa buka, bilo uz ulica, dvorišta ili okoline. U tim slučajevima ću vam preporučiti da kupite kvalitetne čepiće za uši. Ne mogu vam reći koliko puta su meni omogućili kvalitetan san i utišali buku koja dolazi izvana, čak i izvan same kuće. Rekli smo, spavača soba je mjesto za mir, opuštanje i jako vodite mi računa, što veliki broj nikako ne razmišlja. I između ostalog zato imate nesanicu. Konzumiranje jako loše hrane i specijalno hrane blizu samoga spavanja će ometati vaš san. Računajte da vaša večera, onaj zadnji obrok u danu, bude barem 3 sata prije spavanja. Jer što god da pojedete, a specijalno ako jedete izuzetno lošu hranu, što najčešće jedete, ona se nikako ne može razgraditi u roku nekoliko sati. I vi ako ćete pojesti obrok sat ili pola sata prije spavanja, vi vaše tijelo dovodite do faze i stadija stresa. I sami znate da ne želite ići spavati kada ste pod stresom, jel tako? Što više stresa, manje šanse da ćete uopće spavati. Zato vodite računa da hranu koju konzumirate, da konzumirate minimalno 3 sata prije samoga spavanja. Posebno ne smijete jesti hranu bogatu šećerima, prerađenim ugljikohidratima i mesom, jer vas čini itekako budnima. Kava, alkohol, cigarete se ne smiju konzumirati više od 6 sati prije spavanja. I mogli biste se iznenaditi kada znate da kofein može uzrokovati probleme sa spavanjem. I do 10 do 12 sati nakon što konzumirate kofein. Jeste ikad čuli, moji dragi gledatelji, vi koji pijete enormne količine kave, alkohola i cigareta i onda ne možete spavati. Pitate se zašto je ta situacija. Izbacite ovo uopće iz upotrebe, kavu smijete piti, crnu tursku kavu, a računajte 6 do 8 sati minimalno prije sna, jer će kofein ometati san, a vi to itekako ne želite. Posebno vodite računa o lijekovima koje pijete, jer mnogi od njih vas čine budnima. Veliki problem mogu vam stvoriti sa hormonima, posebno ako uzimate hormonsku nadomjesnu terapiju. Jedan od najvažnijih savjeta za spavanje je da ako možete, uvijek idite spavati u isto vrijeme i budite se u isto vrijeme. Tijekom dana na radno mjesto primaknite što je više moguće danjem u svjetlu. I svaki dan provedite barem 30 minuta vani, posebno na samome suncu. Kao što smo govorili, melatonin će biti ključan za vaše spavanje. Tama proizvodi melatonin, a tijekom dana želite biti izloženi što je više moguće danjem u svjetlu. Specijalno suncu ako ikako moguće. Jer sunce će vam smanjiti melatonin tokom dana, a to vama itekako treba. Jer to onda znači kada budete išli spavati da će se melatonin puno više povećavati u vašem organizmu. To ono sve znači kada cijeli život provedemo u zatvorenim prostorijama, pod umjetnim svjetlima, ometa normalni cirkadijski ritam našeg organizma. Vodite računa dan je svjetlo, specijalno suncu ako možete 30 minuta, sat vremena tijekom jednog dana, a radi vitamina D će vam itekako pomoći. Nemojte vježbati kasnije popodne ili navečer. Tijelo nakon vježbanja treba duži vremenski period da se opusti. Ako vježbate kasnije popodne ili navečer, puno teže ćete se uspavati. 90 minuta prije spavanja počnite smanjivati svjetlo u samoj prostoriji i to su neki od onih najosnovnijih informacija koji svi itekako trebate znati. Svi ovi savjeti kada ih uravnotežite i kad počnete primjenjivati tijekom jednog dana i na duži vremenski period, imat ćete nevjerojatnu mogućnost čim dotaknete krevet da zaspite. A zašto? Zato što ćete naučiti vaše tijelo da se zapravo funkcionira na onaj način koji je njemu najbolji i najadekvatniji. Svaki od ovih savjeta će vam pomoći. Ja kad bi imao nesanicu, onda bi ovo gledao kako da razmišljam da napravim u svoju svakodnevicu. Dodatak prehrani koji vama itekako treba biti će melatonin. Kao što sam malo prije napomenuo, imate hrpa namirnica
koji potiču stvaranje melatonina u tijelu. Međutim, vi to uopće ne jedete, zato za Boga miloga, makar kupite kvalitetne dodatke prehrani od samoga melatonina. To je super jednostavno i lako. I melatonin se pije najčešće 2 sata prije spavanja, 1 do 6 mg svaki dan. I vi praktično, ukoliko niste teški kronični bolesnik i ne pijete velike količine drugih lijekova, ukoliko jednostavno želite zdravo živjeti, uzmite melatonin. On se smije čak piti nekoliko mjeseci zaredom bez ikakvih problema. Kažem, koliko je preporučena dnevna doza, to vi trebate ostaviti vašim medicinskim stručnjacima. Međutim, kako to nikada nećete napraviti, vodite računa da od 1 do 6 mg bi nekako trebali konzumirati. Osobno ću reći 3 mg 2 sata prije spavanja. I još jednom napominjem, samo ako ne pijete druge lijekove. Ne smijete piti lijekove za spavanje, lijekove za smirenje i melatonin. Dakle, nikako. Vodite računa ili melatonin ili ovo drugo. A ja ću preporučiti naravno melatonin. I vodite računa apsolutno za jedan napitak koji će vas uspavati. U blender stavite 200 ml organskog bademovog mlijeka, 15 kapi ekstrakta kamilice, 15 kapi ekstrakta valerijane i jedna mala štričica meda. Ovo su genijalne biljke. Valerijana i kamilica imaju nevjerojatnu mogućnost poticanja kvalitete našeg sna, prirodno smanjivanje, opuštanje stresa i svega onoga što vas muči. I vi ovakav napitak promiješajte, pijte ga recimo sat vremena prije spavanja. I onda baš ako dođe situacija, 2 sata prije spavanja uzmete melatonin, sat vremena prije popijete napitak i onda učite se spavati. I onda za Boga miloga ajmo se naučiti kvalitetno spavati, jer vaš san je bitan stup vašega zdravlja. I vi to itekako želite napraviti, a ovo su genijalni savjeti koji će vam omogućiti super kvalitetu sna. Moji dragi gledatelji, ako vi imate kakav prirodni savjet koji je možda vama pomogao da uklonite samu nestanicu, pišite, komentirajte, jer veliki broj osoba će čuti vaše informacije. I moji dragi gledatelji, ovakve informacije bi trebali proširiti što je većem broju osoba diljem svijeta, a vi veliku ulogu igrate u tome. Podijelite video zapis sa vašim prijateljima, poznanicima ili preko vaših društvenih mreža i ajmo učiniti svijet boljim i naravno sigurnim mjestom.